Pozivamo vladu da ne donese uredbu o cijeni najma turističkog zemljišta, državnog zemljišta, hotelima i turističkim naseljima koju im je servirao ministar graditeljstva Branko Bačić. On lošom odlukom namjerava oštetiti državni proračun u iznosu od barem 60 milijuna eura godišnje ove godine i svake iduće godine. Dakle, Branko Bačić, odnosno Ministarstvo graditeljstva, poslalo je u kolovozu u e-savjetovanje odluku o cijeni najma državnog zemljišta za hotele i turistička naselja. A u toj odluci stoji da oni trebaju plaćati 3 puta manji iznos nego što je to procijenilo visoko procjeniteljsko povjerenstvo osnovano od vlade. Dakle, visoko procjeniteljsko povjerenstvo koje je vlada imenovala, koje je Ministarstvo graditeljstva bilo dužno formirati, napravilo je stručnu analizu po zahtjevu Ministarstva graditeljstva za ovu stvar 2021. U njoj jasno stoji da su cijene i po jednom kvadratu minimalna cijena u eurima po metru kvadratnom 4,1 euro. Maksimalna 10,2 eura. Branko Bačić je to pretvorio u 1,5 euro. Znate koliko se kvadratnih metara državnog zemljišta nalazi u rukama hotela i turističkih naselja kojim oni koriste svi ovi 30 godina? 10,2 milijuna kvadratnih metara. Pa pomnožite ove brojke. E onda ćete doći da je šteta koju Branko Bačić namjerava napraviti za državni proračun po minimalnim iznosima koje je povjerenstvo, koje je ministarstvo zadužilo, 30 milijuna eura, s tim da trebate dodati skok vrijednosti nekretnina u zadnje 2 godine, a maksimalna se penje i prema 100 milijuna eura. To je odluka koju je Ministarstvo graditeljstva poslalo u e-savjetovanje. Branko Bačić, bez ikakvog stručnog, pravnog uporišta, provizorno, sam je odredio cijene. Nije poništio ovu analizu. Nije zatražio novu analizu. Povjerenstvo je ostalo isto. Vlada ga imenuje na 4 godine. Kojim pravom je Branko Bačić i Ministarstvo graditeljstva odlučili smanjiti cijene državnog zemljišta za 3 puta? Ja vam govorim o barem 60 milijuna eura svake godine, po milijarde kuna svake godine. A sad trebate znati još jednu stvar. Od privatizacije hotela do danas hoteli nisu platili lipe, centa za iti jedan kvadratni metar koji su koristili. Za vrijeme privatizacije privatizirali su zgradu i zemljište ispod zgrade. Ništa oko te zgrade. I sve što koriste godinama i desetljećima bilo je državno. Nisu platili ništa. Zakon im govori da moraju donijeti ovu uredbu. Zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu. Već je u zastari godine dana. U njemu jasno stoji da su trebali donijeti ovu uredbu. Oni odlažu uredbu. Oni su je pokušali donijeti prije 2 godine. Pa su je stopirali. Prvu uredbu su stopirali, ima i jur, broj, i klasifikacija, sve ima. Stopirali su je. Pa je bila na čekanju. Ali ta uredba koju su oni stopirali, bila je u skladu sa ovom stručnom analizom. Zanimljivo
druga koju su poslali u e-savjetovanje u kolovozu ove godine nije na temelju dokumenta koje je izgradilo za njih procjeniteljsko povjerenstvo kojeg su sami formirali. Provizorno su donijeli odluku. Ja bih volio da se onda građani ne pitaju zašto nema novaca za vrtiće, za škole, za dječje asistente, za umirovljenike. Pa kako će biti? Kad je sve džabe za one koji imaju i viška.